ovo u temeljima dole, što se crvijeni malo. Što je žučkasto. Džamije. To su stečci. Mogu da pričamo stavljskom. Je Lala, ta živa. Najstarija Lala, ona. Eto gdje ona prodala svoj život. Thank you.
hajde. I svaka tura, ono, bit će to dobro. Ma ja, dva raja, samo ću. Ja. Samo ću vam tražiti na očinu. Evo, mi poznaj stavu. Pa evo, danas je došla ova Mila. Sa svima, ovo neću pići. Slavu alaikum. Stalo mi jedin govori što će taj metar, mi ne treba. Treba, treba. Ne vidiš se. Dobro se htjela. Džoba se ruga. Kakav je to zastoj gore? Čekaš dvije viagre, dovoljna je jedna. Kuće te gore. Pa sveša vjetar, jole, ne. Ljubav. Mi dan. Evo, kome je hlado, može se ugrijat me. Nemoj čučat. Ufat se samo za glavu.